Mi izvještaj o finalu Još reakcija donosimo u sportskim minutama dnevnika. Čestitke još jednom i podsjećamo da možete odgovoriti na naše pitanje na dnu ekrana. Ujedinjena ljevica uspjela je u onome čega se pribojavala, napuniti ne samo Markov trg, nego i obližnje ulice. 11 oporbenih lijevo-liberalnih stranaka organiziralo je prosvjed pod nazivom Dosta je. Nisu se birale riječi kojima su častili premijera Plenkovića i HDZ. Pred krcatim Markovim trgom, ali i prepunim obližnjim ulicama, ujedinjena ljevica rekla je Dobro došli na najveći prosvjed na Markovom trgu ikad! Ima nas na tisuće! Okidač za dolazak bilo je imenovanje Ivana Turudića. Ali nije samo Turudić problem. Nemojte ići u Irsku. Otiđite na birališta kako bi otišli oni jedini koji moraju otići. Ape, odlazi! Ape, odlazi! Ape, odlazi! Ape, odlazi! Ali ne samo Ape. Ape. Što mislite, koja stranka ima najviše šanse da bude osuđena za kriminal i korupciju i da je zabranimo i ukinemo? Franjo Tuđman, mafijaški boss da se 90-ih riješio radnih mjesta tvornica poduzeća. Ivo Sanader, taj mafijaški boss broj 2, nas je riješio dostojanstva i ukrao milijune. Ovaj mafijaški boss, ovaj Plenkušenko, ovaj kojenac, nam je oteo milijarde. Ukrao je Plenković i ljude. Zamislite da svaki šesti čovjek nestane pored vas. Andrej Plenković je uspio napraviti ono što nije napravio Kuen Hedervari. HDZ, kvislizi, izdajice, lopovi! HDZ, kvislizi, izdajice, lopovi! Ovo, da ga bacim. Jer kad vidim vas, onda govori da je srca. Tu duboko, u želucu, imam leptiriće koji kažu Dosta je, odlazi, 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 dosta je, odlazi, odlazi, dosta je. Broje koliko nas ima, a znate zašto li nas broje? Broje jer se boje. Građani su najvažnija i najmoćnija opozicija. Hvala vam što ste danas ovdje, vašu sliku pamtit ću dok sam živa. Ujedinjena ljevica uvjerena je u pobjedu. Bile su to poruke s